Dakle, lijep pozdrav svima. Evo, hvala još jednom isto na sudjelovanju, na pozivu za sudjelovanje na ovome simpoziju. Ja ću u svome izlaganju na temelju crkvenih dokumenata koji progovaraju o pastoralu braka i obitelji pokušati razlučiti neke teološko-pastoralne mogućnosti i perspektive deklerikaliziranog pastorala i kateheze braka i obitelji u suvremenom društveno-kulturnim previranjima. Suvremeni svijet u kojem živimo na poseban način vrednuje slobodu, zdravlje, tehnološki napredak, mogućnost komunikacije ovdje i sada neke brze i jeftine rješenje, a s druge strane uočava se popriličan manjak životnog smisla, točnije besmisao, jedna otuđenost, mentalna otupljenost, usamljenost i odvojenost od drugog čovjeka. Sve navedeno se naravno odražava na brak i obitelj koji se vidno mijenjaju, evolviraju, opstaju ili ne opstaju pod utjecajem brzih društveno-kulturnih promjena. Stječe se dojam kako se preko braka i obitelji lome i rastu i crkva i društvo. Uzimajući u obzir da je crkva nositeljica tradicije bogate baštine, te da je Krist i jučer, danas i sutra jednako aktualan i privlačan suvremenom čovjeku, potrebno je naći nove pastoralne putove, posebno na primjeru pastorala braka i obitelji, tražeći vodstvo Duha Svetoga. Danas zapravo više nema jednostavno izgovora za stav skrštenih ruku i očekivanje da će neko drugi nešto napraviti, nego se svi moramo aktivno uključiti u pastoral, a posebno u ovom slučaju mislimo na vjernike laike. Postavlja se naime pitanje kako evangelizirati, katehizirati brak i obitelj, a da bi oni bili evangelizatori kateheta usprtno jednoj rapidnoj sekularizaciji i globalizaciji koje u postmodernom društvu probijaju sve granice ustaljenih životnih normi, a koje se odražavaju na relativiziranje braka i obitelji, iako su, znamo svi, temeljna stanica društva. Papa Ivan Pavao II u pobudnici Familiaris Consortio navodi da obitelj nije nešto slučajno i usputno u svijetu, nego je produkt čovjekovog rasta i razvoja kroz vjekove. Prije samog kršćanstva postojali su brak i obitelj, zajednica koja je nastala sklapanjem ugovora između muškarca i žene, a imala je svoje pravno, društveno-političke razloge dobrobiti sklapanja. Brak i obitelj se gleda kao na društveno dobro prvog reda jer štite dobro pojedinca i zajednice. Brak kao ravnopravna zajednica muškarca i žene sadrži dimenziju načela pravne sigurnosti te je ujedno i predmet javnog priznanja. Međutim, iako se brak i obitelji danas percipiraju kao osnovna stanica društva, pod utjecajem društveno-kulturnih previranja mijenja se i poimanje braka i obitelji. Točnije rečeno, poimanje braka i obitelji postaje nejasno, nedefinirano, jedan prošireni pojam za različite vrste zajednica koje nemaju pravno definiran status. Što se tiče poimanja braka i obitelji u crkvenim dokumentima, pastoralna konstitucija Gaudium et Spes recimo govori o braku i obitelji iz teološko-pastoralnog vida te naglašava da osoba nije svediva ni na individu, ni na kolektivnost, već svoje izvore ima u Božjoj datosti te u svojoj slobodi stremi vječnosti. Svaka osoba je pozvana na susret, zajedništvo, primanje novog života jer u sebi sadrži konotaciju relacije s i relacije za nekoga, iz čega izvire obitelj koja prema Gaudium et Spes odgovara čovjekove naravi. Sabor naglašava da je čovjek jedino stvorenje koje je htio radi njega samoga, ne može potpuno naći samoga sebe osim po iskrenom darivanju samoga sebe drugome. U odnosu na tradicionalno poimanje braka i obitelji događa se jedan pomak, te se više ne govori toliko o braku kao pravnom ugovoru, nego se koriste pojmovi privole i bračne ljubavi koja obuhvaća međusobno darivanje supruga, a ne samo tjelesno posjedovanje. Navedeno je iznimno bitno jer dovodi do ispravnog shvaćanja intimnosti života bračnog para. Brak nije samo sklopljen ugovor, savez dviju osoba, nego je, citiram, i intimna zajednica bračnog života i je stvoritelj utemeljio i providio vlastitim zakonima, uspostavlja ženidbenim savezom, odnosno neopozivom privolom. Kraj citata. Brak je uzajamno prihvaćanje i darivanje osoba, temeljna stanica ljudskog društva koja se u punini ostvaruje ljudska čežnja ljubiti i biti ljubljen. U sakramentalnom vidu ta se potreba uprisutnije u privolu koju zaručnici izriču jedno drugom svjesno, voljno i slobodno kao znak potpunog predanja i otvorenosti. Krist posvećuje brak kao sakrament, a naravno datost između muškarca i žene postaje znak euharistijskog jedinstva Krista i crkve. Svećenik daje blagoslov koji je vidljiv znak sakramentalne geste i pomoći kojom crkva želi pratiti novo jedinstvo, zajednicu u zajednici, crkvu u malom.
Bračna ljubav je usmjerena sebedarju, plodnosti i dobru djece, a ujedno je slika i udioništvo u savezu ljubavi Krista i crkve. Papa Ivan Pavao II je smatrao da je uzrok krize u obitelji upravo pastoralnog pouzdanja u obitelj, te inzistirao da ne smiju okolnosti davati oblik braku i obitelji, nego brak i obitelj treba oblikovati okružje. Pobudnica prigodom sinode obitelji iz 1980. Familiaris Consortio navodi da su brak i obitelj u suvremenom doba veliki dar i najdragocjenije dobro čovječanstva, ako je pogođeno dubokim i brzim promjenama društva i kulture. Svoje poglede na brak i obitelj, teologiju i antropologiju razvija na temelju Svetog pisma, te daje pastoralne smjernice za obiteljski pastoral, ističući upravo obitelj kao središnje mjesto pastorala. Za njega je obitelj crkva u malome, koja ne samo da je svjedok i primatelj Kristove ljubavi, nego je pozvana prenositi tu ljubav zajednici koju nosi i spašava. Crkva i obitelj uzajamno su povezane neraskidivom vezom. Crkva izgrađuje i daje pravi identitet kršćanskoj obitelji, dok obitelj u suvremenom svijetu živi zajedništvo u ljubavi koja je slika crkve i Krista, slika trojstvene ljubavi i sakramenta spasenja. Govoreći o 4 zadaće kršćanske obitelji: stvaranje zajedništva, služenje, prenošenje života, sudjelovanje u razvitku društva i evangelizacije, sudjelovati u životu i poslanju crkve, Papa rasvjetljuje ulogu obitelji kao zajednice koja vjeruje i evangelizira, a u dijalogu je s Bogom i u službi čovjeka. Zato Papa donosi novo za cijelu crkvu po pitanju teološko-pastoralne strategije djelovanja, te se usmjerio na formaciju osoba kao ključan element crkvenog djelovanja. Potrebno je prije svega formirati osobu u kršćanskom duhu osobno, a onda i obiteljski, da bi bilo moguće provoditi Kristov poziv življenja ljubavi u obitelji, a onda i u svijetu. Pastoral se gradi prvenstveno u obitelji, na obitelji, na način da crkva kao zajednica jača i prati obitelj u njenom svakodnevnom življenju, a posebno bračni par koji će, otkrivajući i živeći aktivno svoju vjeru u bliskosti s majkom crkvom, tu istu vjeru lakše prenijeti svojoj djeci. Tako obitelj postaje predmet i nositelj pastorala. Papa donosi etape pastorala kroz dalju, bližu i neposrednu pripravu, posebno naglašavajući da pastoral mora biti postupan. Papa posvješćuje ulogu djelatnika obiteljskog pastorala te naglašava važnost vjernika laika. Župnik ili svećenik nije više glavni odgovorni nositelj crkvenih pothvata, nego su to i odrasli vjernici. U pismu obiteljima Gratissimus Sane Papa upućuje pastirsku poruku ohrabrenja svim obiteljima svih vremena da ustraju unatoč teškim vremenima, dubokim i razarajućim iskušenjima. Obitelj je dalje obzir ljudskog života. Ističući kako obiteljski pastorat tvori bit svećeničkog djelovanja na svim razinama, opetovano naglašava apostola laika kako bi, citiram, izradili nove metode pastoralnog djelovanja prema zahtjevima suvremene obitelji. Važnost obitelji u pastoralnom radu ističe i Hrvatska biskupska konferencija, objavljivanje direktorija za obitelj, pastoral crkve u Hrvatskoj, u kojem obitelj promatra kao zajednicu osoba komunija personalno sa malim p, a koje se ogleda u trojstvenoj zajednici komunija personalno sa velikim p. Kućnu crkvu nerazriješivog bračnog zajedništva u kojoj se vrednuje dostojanstvo muškarca, žene i djeteta. Naglašavajući bračnu ljubav, zajedništvo i dostojanstvo svake ljudske osobe, crkva mijenja pastoralnu obiteljsku paradigmu te uočava i naglašava utjecaj bračnog zajedništva na društveno-kulturni kontekst suvremenog svijeta. Ističe se potreba stvaranja mreže trajne i sustavne pastoralne brige za obitelj, što uključuje uspjele i neuspjele brakove, te suradnju svećenika, biskupa, redovnika i vjernika laika, specijaliziranih za obiteljski pastoral, kao i supružnika. Preobrazba pastorala kao takvo posebno istaknuto pobudnici Pape Franje, Evangelii Gaudium, gdje naglašava novost stila, novog načina govora i usmjeravanja pastorala. Božja riječ je aktualna u svakom vremenu i prostoru, samo je treba izreći sukladno određenom vremenu i prostoru. Zahtjevi suvremenog doba donose nove izazove za crkvu koja je dužna u viziji sinodalnog pastorala promicati evangelizacijsko-misionarski duh koji nas uči da svjedočenje evanđelja nije ničiji privilegij, te se ne smije ograničiti samo na kler kao naslovnike pastorala. Sukladno riječima Pape Franje, svaki čovjek je nositelj Božje milosti. S tim u vezi potrebno je u pastoral braka i obitelji uključiti obitelj kao subjekt
pastorala, pri čemu treba uključiti i obrazovane vjernike laike kao i ostale kompetentne stručnjake. Primjenjujući pastoralnu metodu evanđeoske prosudbe, potrebno je otvoriti se djelovanju Duha Svetoga, te u duhu sinodalnosti stvarati prikladne pastoralne programe koji će pridonijeti da obitelj postane crkva u malom, a koja aktivno izgrađuje svoju župnu zajednicu. Crkvena briga za vjernički puk podastire novu senzibilnost prema svakom pojedinom članu crkvene zajednice, potičući novu evangelizaciju koja promiče i zahtjeva novo vrednovanje svakog čovjeka upravo u njegovoj različitosti. Crkva se otvara za nove poticaje Duha Svetoga, posebno u pogledu suradnje s laicima, prema kojima se rađa otvorenost, suradnja, zajedništvo i prihvaćanje. To zajedništvo pokriva jednu ontološku stvarnost koja se očituje u plodonosnom crkvenom životu pojedinca i same zajednice. Sinodalni hod u crkvi se posebno očituje u nastojanjima da se promijeni župni pastoral koji je bio usmjeren većinom na svećenika, te se naglašava suodgovornost i sudjelovanje vjernika laika. Time se događa i transformacija uloge svećenika koji više nije onaj koji vodi i upravlja vjernički puk, nego u evanđeoskom duhu postaje autohtoni služitelj u prepoznavanju i vrednovanju svih darova koji Duh Sveti daje ljudima na izgradnju svima. U pismu hrvatskih biskupa o potrebi veće suradnje svećenika i vjernika laika za dobro crkve i cijele domovine naglašava se važnost ponovnog iščitavanja dokumenata Drugog Vatikanskog sabora radi bolje i konkretnije primjene u pastoralnoj praksi, posebice naglašavajući važnost vjernika laika koji su pozvani na svetost živeći u svojem svakodnevnom životu. Navodi se i da crkva očekuje da se vjernici laici posvećuju obavljajući svoje redovne profesionalne i društvene obveze, nastojeći upravo u tim poslovima naći priliku za sjedinjenje s Bogom, kao i za služenje drugim ljudima. Papa Franjo nas u enciklici Fratelli Tutti poziva da budemo graditelji novih socijalnih odnosa, da shvatimo da je svačije postojanje povezano s postojanjem drugog čovjeka. Život nije vrijeme koje prolazi, već vrijeme susreta, citiram. Poziva nas na obnovu ovoga svijeta koji nas žalosti da ponovno načinimo zajednicu polazeći od muškarca i žene koji krhkost drugih čine vlastito, koji ne dopuštaju isključenje, nego se čine bližnjima, podižu i ponovno sposobljuju palog čovjeka kako bi dobro bilo zajedničko. Gledajući u kontekstu pastorala, braka i obitelji, bračni tečaj je pravo vrijeme i mjesto gdje se započinje graditi identitet pastoralne odgovornosti bračnog para kao nositelja pastorala u Da bi to zaživjelo, njima se mora dati dovoljno prostora, na način da nisu samo pasivni slušači predavanja, nego su aktivni sudionici, sukreatori procesa bračne pripreme. Uvažavajući dijalošku komunikacijsku zakonitost skupine i primjenjujući različita pedagoško-psihološka pomagala, cilj zaručničkih tečaja, recimo, osvijestiti ulogu svakog pojedinog krštenika kao odraslog člana crkvene zajednice te sakramentalno jedinstvo koje se ostvaruje po sakramentu braka i snagu zajednice crkve koja će biti aktivno prisutna u bračnom i obiteljskom životu. Amoris Laetitia, papina postsinodalna apostolska pobudnica o ljubavi obitelji, ističe kako nerazrješiva bračna veza muškarca i žene nije breme, nego dar i zvanje, sakrament za povećanje i spas supružnika, a ne društvena konvencija ili isprazan obred. Papa Franjo naglašava potrebu za pastoralnim misijskim obraćenjem koje uključuje zaokret u govoru o braku obitelji koje ne bi smio biti previše apstraktan i idealiziran, već blizak običnom čovjeku i svakodnevnim životnim i praktičkim mogućnostima stvarnih obitelji. Pastoral u Hrvatskoj je bio mnogo sustavniji, mnogovrsniji prije Drugog svjetskog rata nego danas. Pripisuje to naravno u gušenju pastorala u doba bivše Jugoslavije, međutim, bogatstvo i plodovi rada crkve u hrvatskom društvu bili su prepoznati, te upravo zbog toga crkva bila posebno na meti komunista s ciljem da se uništi i opustoši sve što se odnosilo na crkvu. Nepovoljne okolnosti naveli su mnoge svećenike zbog životne ugroze sebe i vjernika da se povuku, te se više nije moglo raditi puno ad intra, a posebno ne ad extra. To je dovelo upravo do toga da svećenici postanu nositelji pastorala, da se dogodi ova jedna klerikalizacija. Međutim, i kao posljedicu takvog pastorala imamo taj tradicionalni pastoral koji u današnje vrijeme se pokazuje zbilja neodrživ. Protekom godina crkva
crkva se počela nesigurno otvarati pastoralu u kojemu svoju ulogu imaju vjernici laici kao aktivni sudionici pastorala. I da zaključim. Sve donedavno slika crkve i međusobne suradnje klerika i laika, ona je doživjela razne metamorfoze. Od izvornog poimanja crkve koja egzistira kao narod Božji u kojoj postoji jedno zajedništvo do međusobnog nerazumijevanja i promjene uloga jednih i drugih, gdje su laici bili nekad produžena ruka hijerarhije, a pri čemu se stvarao nekakav klerikalni oblik pastorala. Crkva se zbog nekih svojih slabosti bojala otvoriti dinamici društva da bi očuvala vjerni nauk Kristov, međutim tu je slabila evangelizacija. Srećom otvara crkvu svijetu te čini da teološki pastoralni iskorak koji dolazi u svijet donosi riječ Božju svakome tko je voljan čuti i poslušati. Crkva promatra znakove vremena, prati, prosuđuje, integrira da svi surađujemo u sijanju, a ostalo je Božje djelo i Bog će provoditi da crkva raste kao i zajedništvo crkve. Eto ga, zahvaljujem na pažnji, valjda nisam predugo.